Kako u odluci stoji, Društvu Čistoća bi se trebao odobriti zajam u iznosu od 7 miliona kuna u svrhu osiguranja sredstava za održavanje likvidnosti i osiguranje kontinuiteta poslovne aktivnosti. Iz društva navode kako su zbog pandemije u gubicima unatoč racionalizaciji poslovanja. Iz Čistoće danas nisu htjeli stati pred kamere Dubrovačke televizije i komentirati ovakav zahtjev, no ono što svakako stoji u obrazloženju za ovu odluku je kako smatraju da se Grabovica do 2022. godine neće popuniti smećem, te kako neće biti potrebno izvođenje radova za zatvaranje istoimenog odlagališta, te kako sredstva koja prikupljaju još od 2001. godine očito žele prenamijeniti u neku drugu svrhu. Pitali smo građane kako oni gledaju na ovaj milijunski zajam Čistoći. Treba im, ali nemaju. Ne bi znala. Mislim da građani dosta odvajaju. A kako će to vratiti, mene zanima. Kako će ga vratiti i ko će ga vratiti? To je glavno pitanje. Pa što ja znam, moguće da im treba novac za to da bi mogli poslovati. Ali ipak je grad u pitanju. Znači, ljudi koji rade u pitanju su u vezi plaća, u vezi svega. Ne vidim tu uopće nikakav opravdani razlog da oni mogu tražiti toliki iznos. Neku pomoć da, ali 7 miliona kuna mislim da je to previše. On će uvijek biti u gubitku zato što kradu i ništa drugo ne mislim. Ne znam šta vam rekla. S obzirom kako komentar nismo dobili niti iz Čistoće, niti iz gradske uprave, odlučili smo se prisjetiti njihovih prethodnih izjava vezanih za ovu temu. Evo, nadam se da ćemo ih uspješno privesti kraju, pogotovo u prvu fazu koja je preduvjet da bi prijavili ono završno zatvaranje odlagališta na europske fondove i dobili dio financiranja iz Europe. Znači, ovo sve što radimo, kako je gradonačelnik istaknuo, završni i glavni cilj cijelog ovog procesa je konačno zatvaranje odlagališta. Pa ja sam uvjeren da će ta godina biti 2021. Trebao je biti krajnji rok zatvaranja 2020. Ali obzirom, kao što sam rekao, na činjenicu da su se unutar postojeće zone otvorila dodatna mjesta, manja mjesta do duše, možda će nam to dati još par mjeseci lufta, ali teško više od toga. Nakon toga nas očekuje iznimno mukotrpan posao. A za vidjeti ostaje što će gradski vijećnici reći na ovu temu već sljedećeg ponedjeljka.